Svi putevi danas su vodili u Kastav. Bela Nedeja, okupana suncem, okupila je velik broj posjetitelja. Malo šetnja, lijepo vrijeme, pa nedjelja i tradicija Bele Nedeje. To je tradicija, ne? Kastav ima ime. Svake godine mi dođemo. Svake godine? Pa svake redovno, da. Ako se nešto ne dogodi, ali uglavnom prođemo, ne? Da li subotu, nedjelju i tako, ne? A ni ove godine Belu Nedeju nije zaobišao predsjednik države Zoran Milanović. Prvi puta sam ovdje bio na Beli ponedjeljak 2007. I od tada dolazim često zato što mi je lijepo ovdje. Nema neki poseban drugi razlog. A onda je predsjednik nastavio u svom prepoznatljivom tonu. Kad malo bolje upoznaš Hrvatsku, onda shvatiš da naše hrvatske pučke fešte, događaji, možeš podijeliti u par kategorija. Prva je ona u kojoj su svi muškarci teško naoružani. To je arsenal oružja, to se kičme sagibaju i prigibaju po tim, to su topuzi, kubure, puške, džeferdari, konji. Druga kategorija su oni gdje su naoružani lako za svaki slučaj, ako se pripuca. Treća kategorija, a to su najbrojnije fešte u našem narodu, i na sjeveru, i na dobrom dijelu juga, su one fešte gdje se ljudi raduju, okupljaju radi susreta, kontakta i gdje na kraju krajeva ako u jednoj čaši drže vino, teško druga može biti na okidaču. Jedna od takvih fešti je upravo Bela Nedeja, gdje je fokus isključivo na vinu, hrani i dobroj zabavi. Naši vinari su rekli da je ova berba, odnosno ova godina rekordna. Tu 2022. oni će zabilježiti i te boce kad budemo pratili i gledali svakako stavite sa strane. A ja se zato nadam da evo i svima vama i svima izlagačima ovdje i svima koji su omogućili ovu Belu Nedeju neki ona bude rekordna. Na brojnim štandovima moglo se naći za svakoga ponešto. Odlučili smo se za Blagi ajvar, pa vidjet ćemo još nešto usput, neke robice, nešto malo pojesti, popiti, lepo vrijeme i tako. Odakle ste? Sa Viškova. Obišli smo sve malo, vidimo da nekad je bila malo veća ponuda, ali tako, malo smo probali, bili smo gore kod Rumac malo na Muškatu i tako. Ova užanca u statutu zakona grada Kastva zapisana je još od 1400. godine, a sudeći po svemu, kraja joj nikada neće ni biti.